Zato me slušajte, sinovi, obratite pažnju na moje riječi. Ne dajte srcu da skrene na putove grešne žene, nemojte zalutati na njezine staze. Izreke 7. poglavlje, 24. i 25. redak. Poslušajte moje riječi. Naš Spasitelj nalazio je radost u podizanju i otkupu grešnika. Da bi to postigao, nije svoj život smatrao previše dragocjenim, već je pretrpio križ ne mareći za sramotu. Anđeli su također stalno na poslu, skrbeći za sreću drugih. U tome je njihova radost. Ono što bi sebično srce moglo smatrati ponižavajućom službom, služenje bijednima i po karakteru i položaju nižima od njih, to je djelo bezgrešnih anđela. Duh Kristove ljubavi koja je žrtvovala sebe, to je duh koji prožima nebo i sačinjava samu srž nebeskog blaženstva. To je duh, to će ga imati Kristovi sljedbenici, djelo koje će oni obavljati. Kad Kristova ljubav ispunjava srce, ona se ne može skriti, kao što se ne može skriti miomiris. Njezin sveti utjecaj osjećat će svi s kojima se budemo susretali. Kristov duh u srcu sličan je izvoru u pustinji koji teče da bi osvježio i u onima koji su blizu smrti probudio želju da se napiju vode života. Ljudska volja, lišena podrške, neće imati stvarnu moć da se suprotstavi zlu i njime ovlada. Obrambene snage u duši su slomljene. Čovjek više nema ništa što bi ga zaštitilo od grijeha. Kad se jednom odbace i prezru ograničenja koja postavlja Božja riječ i Božji duh, mi nismo svjesni do koje dubine čovjek može pasti. Ako želimo učiti o Kristu, trebamo se moliti kao što su se apostoli molili kada se Duh Sveti izlio na njih. Potrebno nam je krštenje Božjim duhom. Nismo sigurni ni jedan čas dok ne pokažemo da smo poslušni Božjoj riječi. Obilje Božjeg mira, radosti, ljubavi i blagoslova želim svima u novom danu.